Ja sam Mirko Babić, iz Mokrog Polja, Donji Babić, Bukovica. Ja mislim da sam najmlađi opančar u županiji. Od mene mlađega nema. To je posljednji bojer koji ovo radi. Poslije, ne znam, kao što nestalo i kovača i ovdje i one, tako će nestati i ovčara i opančara. Ovo su radili moji džedovi, prađedovi, čača i ja sam od njih naslijedio. Ovo je roba koja se nosi po kršu, po polju, za ovcama, u svemu ostalome, nepodirljivo. Koža čista i ovo se može nositi, neće noga uznojiti, neće propasti i tako dalje. Jebi ga, više nema majstora, ja sam posljednji koji ovo radi. Evo vidite, to je ta koža od koje se radi opanci. Ima i crna i žuta i ostalo. Ja sam mnogo napravio od ove obuće ove za kulturno-umjetnička društva. Čak sam radio za čuvare Isusova groba u Vodicama. I ne samo za njih, nego ko zna koliko. Ali ja ne znam kako će. Bolje bilo da se snabdiju dok sam ja živ, da ne moraju poslije misliti gdje će uzeti. Ovo su noževi za štancanje kojima ja štancam donju dio podloge, tabanice. A ovo je gornji dio koji noževa, koji još dolazi, ima ovdje, evo ga, dolazi ovako. To je muški model, za muške sandale. Ovo je model koji sam radio za čuvare Isusova groba. Ovdje dolazi peta i kajiš koji sapinje oko noge. I zato sam ostavio ovaj model da sačuvam, da ga imam. Mogu nešto i od ovima reći. Ovaj model su nosili naši djedovi, prađedovi, čače i ostali. Ovaj model koriste sad kao kulturno-umjetnička društva. To je čista koža i to se mnogo traži, ali nema ko raditi. Posljednji i najmlađi u 72. godini opančar, imam vremena i za kulturno-umjetničko društvo i narodnu nošnju. Imam vremena i za ženske. Ne trebate ići vani. Može se kruha zaraditi kod svoje kuće. Samo onaj ko će da radi. I pozdravljam vas Mirko Babić, opančar iz Mokrog Polja. Živili mi!